ruke. Zrak se opet okrenuo, a djeca su šutjela o zlu i rasla kao tvoje ruke. Jer sunce u tamne dlanove pade, ubojica gledaše iz stvari bliskih, živ iza tuđih riječi. Drugih i tvoje ruke, ženko, tražile se u smijehu ubijenog, poput molitve i kletve. Pokreće se zrak i malo lice ostari u tajnom predjelu priče.